Čestitam, to su tako dobre vijesti. Tako sam sretna zbog tebe. Ma to je odlično, zbilja je, pa... Nisi li sretan? Da, naravno. Dobro onda. Da, jesam. A šta ima kod tebe? Je li kod tebe sve u redu? Ma da. Moja nečakinja, što da ti kažem? Pa Anđi, njezin otac te ne može spriječiti da je viđaš. Nije bitno što on želi. Da, pa znam, ali svejedno. Moja majka ga je vidjela u Madridu. Mora biti da se seli nazad ovdje. Zašto je taj lik toliko bijesan na tvoju obitelj? Ne razumijem. Moja sestra je bila posvećena karijeri, uvijek na putu. Moj otac je bio malo opsjednut s njom, mislim, s njezinim uspjehom. A to se njezinom mužu nije svidjelo? Nema, sve je bilo u redu. Dok se nije rodila Violeta. Moja sestra je željela provoditi više vremena s djetetom i napustiti posao, ali moj otac je insistirao da ode na još jedan poslovni put. Nesreća? Da. Koliko je Violeta imala godina? 5 godina. To je bilo teško. Za sve nas. Da, ali to je bila sudbina, zar ne? Za nesreću nitko nije kriv. Ne. Znam da nitko nije kriv, ali svejedno, Herman, pa on je uvijek krivio mog oca za smrt Marije i odveo je Violetu u Europu skupa sa svojim poslom i svime što je imao. Od tada je nisam vidjela. Nijednom. Malo nakon toga moj otac je umro. Ne znam da li se uopće sjećao Violeta. Sve će biti u redu, okej? Da. Nemaš li ti nastavu u 11? Ne, nemam do srijede, a to je sutra. Ne, danas je srijeda. Gledaj, samo zato što si novi direktor ne znači da možeš mijenjati dane. Utorak je. Srijeda je ipak, ne može to biti. Trebao si mi ranije reći bok.